Jednog sunčanog proljetnog jutra Vita vjeverica provjerila iz svog malog udobnog doma u šupima rastu. Njezin pahuljasti rep ljuškao se lagano dok je gledala kako se svjetlost razliva po šumskoj stazi, a u zraku se miješao miris svježeg lišća i cvijeća. Vita je krenula u jutarnju šetnju, veselo skakućući iz grane na granu u svojoj maloj torbici, koju je nosila oko vrata, čuvala sjemenke oraha, svoj čarobni zalogaj koji je davao energiju za istraživanje. Dok je tako promatrala okolinu, začula je tih, tužan zvuk, kao mali uzdah, dopirao je iz grma paprati ispod nje. Spustila se niže i tamo ugledala sićušnu bubamaru, kako bespomoćno njiši krilcima zapetljanu tanku nit paučine. Vita se odmah sagnula i pažljivo svojim malim, ali vještim šapicama nježno oslobodila bubamaru. Malo je falo da ostanem zaglavljena zauvijek, rekla je zahvalna bubamara nježnim glasom. Vita se nasmiješila. Svi mi ponekad trebamo pomoć. Drago mi je da sam ti mogla pomoći. Zajedno su krenule dalje, šetale do šumskog potoka i zastajale kako bi promatrale plesače leptire, slušale pjev ptica i divile se šarenom tepihu proljetnog cvijeća. Usput Vita je prikupila nekoliko zanimljivih listića i grančica za svoju novu slikovnicu koju će kasnije izraditi. Kada je sunce stiglo visoko na nebo, bubamara se pozdravila s Vitom i poletjela svoju kući, dok je Vita ponijela inspiraciju i nove priče natrag u svoj hrast. Znala je da će ta jutarnja avantura postati dio njene nove priče o maloj bubamari, proljetnom šapatu šume i toplom srcu jedne vjeverice koje je uvijek spremno pomoći.